Reci nam, kada je pala odluka o medicini je li bilo dvojbe? Pa evo, vrlo rano moram biti iskren, već krajem osnovne škole i nisam se mnogo dvomio, jednostavno shvatio sam da je to poziv za mene i to je bilo to. Kad biraju studi, studenti budući moraju birati između želja svojih, naravno s jedne strane, ali voditi računa s kojim će zanimati se lakše zaposliti. Je li to tako bilo i kod tebe? Pa slažem se s vama, ali uvijek sam, uvijek sam bio pobornik toga da se svoja znači da ta volja treba prevagnuti i želja za nečim ja smatram da jednostavno bi sreća u životu trebala biti ispred pukog preživljavanja ili samo financijske situacije ali treba odvagati to se slažem s vama